zapamtili što sam vam rekao? Ma jesam. Praštati. Praštati i... I praštati, ne? Točno. Tko će od vas oprostiti svojim neprijateljima? A vi, gospodine, vi ne namjeravate oprostiti svojim neprijateljima? Ja nemam neprijatelja. Nemate? Ne. Pa koliko imate godina? 81. 81, gospodine? Da. Pa biste li ovim mladim ljudima rekli kako je to imati 81 godinu, a ne imati niti jednog neprijatelja? Molim? Kako to da nemate niti jednog neprijatelja? Jednostavno, umirali su.